hipodrom je složenica koja je nastala u staroj Grčkoj, znači hipos to je konj, dramos to je staza. Između hipodroma i amfiteatra, tj. Rimskog amfiteatra je u obliku. Amfiteatar je kružnog, dok je hipodrom ovalnog oblika. Prvo trkalište, odnosno prvi hipodrom u Beogradu, bio je izgrađen na teritoriji današnjeg Pravnog fakulteta. Tu su se održavali vašari i u okviru vašara i konjičke trke. Konji bi krenuli u pravcu Vukovog spomenika, potom bi skrenuli ulicu 27. marta, napravili krug i vratili se nazad do fakulteta. Ostalo je zabeleženo da su 14. aprila 1863. godine knez Mihajlo Obrenović i srpska vlada održali prve galopske trke na kružnoj stazi. Kroničar našeg najstarijeg sportskog objekta, Živojen Jovanović, zabeležio je sledeće reči. Trkačka staza bila je u obliku elipse 700 kvadri, to je 1350 metara. Od 1905. godine pripadnik Dunavskog kola Jahača postaje i osnivač i direktor lista politike Vladislav Rivnjuk. On se zalagao i za izgradnju stalnog beogradskog hipodroma, što nije ostalo bez odjeka. Ministarstvo narodne prosvete je kolo Jahača dodelilo teritoriju kod Caraveću prije, gde i dan danas. Postoje 4 vrste trke, dve osnovne su kas, trka sa kolicima i galop u kojoj se jaše konj. Onda imamo dve podtrke, to je dresurnu i trka sa preprekama u kojoj konj prelazi prepreke. Onda imamo dresurnu u kojoj konj mora da nauči neki ples, da poštuje gazdu i to bi bilo to. Vidimo se. Linija cilja i starta nalazi se na Carigradskom drumu. Malo iznad njega nalazi se kraljevska tribina. Odmah do nje nalazi se tribina sa ostalim gledalcima. Konji idu u pravcu kazaljke na satu, prave krug i vraćaju se na mesto odakle su i krenuli, ispred tribine. I trenutno se nalazimo na galopskoj stazi. Ona je dugačka 1500 metara, široka je 20 metara i peskovita je. Ona je, da kažem, veoma i zahtevna, specifična u svetu zato što ima samo 3 krivine, a ne 4, koliko ima standardna galopska staza. Nije ovalnog oblika i, da kažem, trouglasta. Nju karakteriše velika dužina, a ne velika brzina, zato što ima 3 velike usporenja, to jest na svake 3 krivine ima po jedno usporenje. To je čini veoma zahtjevnom za džokeje i zbog toga je najzanimljivije za gledanje. Kasačka staza na Beogradskom hipodromu osnovana je 1952. godine kada su osnovane prve kasačke trke. Kasačka staza je standardna elipsa dužine od 1000 metara i širine od 30 metara. Podloga je od bele rize koja je 2008. godine nanovo nastala. Možda najlepši deo hipodroma jeste galopski padok. Tu posetioci mogu da vide konje pre trke, a služi i za rekreativno i terapeutsko jahanje. Derbi potiče od imena Lorda Derbija. Konji od 3 godine mogu samo jednom da trče derbi. To se naziva i njihova trka života. prepone su jedina olimpijska igra. Sezona trka je između 4. i 10. meseca. Ove godine je bilo i do 5 trka, dok je ranije bilo i do 30. Trkači se zovu džokeji. Oni treba da budu niski kako bi konj brže trčao. Naš najpoznatiji džokej je bio Đorđe Perović. On je iz Kragujevca. On jaše po inostranstvu, Evropi i Aziji. I kao što vidite, svaki deo Beogradskog hipodroma je upotrebljen, kao i krajeva tribina koja je sagrađena kad je sam hipodrom. Ona nikad nije menjala svoj oblik i zabranjen je da je se menja oblik. I vidite. Trebamo čuvati i održavati ovaj hipodrom kao i naši preci do sada, jer da ga sačuvamo od osnove za sledeće generacije, jer bez njega gubimo još jedan deo Srbije i to trebamo poštovati. Bravo, Mija!